Sa mnom je Marina Jukić, Creative Lead. Imali ste zapravo izuzetno zanimljivu temu. Dizajn na rubu nepoznatog. Odnosno, kako dizajnirati i usmjeravati viziju proizvoda kad ne znate što će se dogoditi za 6 mjeseci. Doista, kako to napraviti? Pa zapravo nema nekog točnog recepta kako pristupati u tim situacijama, budući da se svijet oko nas i teme kojima se bavimo mijenjaju sve brže i brže. Nekad je to bio luksuz da možeš 6 mjeseci i duže raditi na nekoj ideji i razvoju proizvoda. Danas se moraš puno brže kretati, puno brže znati prilagođavati. Tako da bi ja rekla da je neki ne formula za uspjeh, ali neki put ka dobroj i uspješnoj inovaciji, znati mijenjati stvari, zadržavati svoju viziju beskompromisno, znati odbaciti stare ideje koje te usporavaju i jednostavno znati nekako uhvatiti zeitgeist i primijeniti ono što dolazi izvana sa tržišta. To bi bio neki. Vi ste i u praksi, koliko recimo kompanija u praksi to uspjeva upravo na ovaj način na koji ste vi to sada opisali, uspiju li se dovoljno brzo prilagoditi, pogotovo u okviru AI-a o kojem danas svi govore? Apsolutno ne. Mislim da većina firmi koje se bave inovativnim pristupima i inovacijama, pogotovo na nekoj velikoj razini, u 70 do 90% slučajeva ne uspiju sa svojom inovacijom. Najčešće uspiju firme koje konstantno primjenjuju inovaciju u svom poslovanju kako bi se pomakli korak naprijed, kako bi se istaknuli od konkurencije i napravili nešto novo za svoje kupce ili korisnike. Kad želiš razviti jako veliku ideju za tržište koje još ne postoji, jako je teško primijeniti tu neku formulu za uspjeh. Tako da je pristup velikoj inovaciji stvarno riskantan biznis i na to se odvaže samo najhrabriji. Kako vam je danas ovdje na Somoborcu i koliko su važni ovakvi paneli? Ja sam pratila Somoborac još od kad sam radila u agenciji Infinum. Često bi se prijavljivali na Somo sa projektima i pratili smo što se događa na sceni. No evo, prvi put sam ove godine na konferenciji i stvarno mi je drago vidjeti toliko ljudi iz struke koji dijele svoja razmišljanja i o novim tehnologijama, novim pristupima marketingu i općenito stanju u svijetu trenutno. Rekli ste, prijavljivali ste se na natjecanja prije, što za vas znači nagrada Somoborac onda? Pa nama je Somoborac uvijek donosio neki kredibilitet na hrvatskoj sceni, tako da kad bi dobili neku nagradu za Somoborac, to nam je uvijek bio neko lijepo priznanje za trud i rad koji smo ulagali u prethodnoj godini, tako da nam je uvijek bila čast sudjelovati i dobiti Somoborac nagradu.